U ovom videu pokazujem kako izraditi i urediti višerazinske popise. Želimo li izraditi višerazinski popis, kao što je ovaj u lijevome dokumentu, postupak je sljedeći. Na kartici polazno u grupi odlomak valja na početku rada odrediti stil višerazinskog popisa. Kliknut ću na ikonu višerazinski popis i iz biblioteke popisa birati željeni stil. Odabrat ću ovaj. Word će automatski dodijeliti brojku stavci prve razine i meni predstoji napisati tekst. Pritiskom na tipku Enter ostajem u stavci prve razine. Želim li prijeći u stavku druge razine, pritisnut ću tipku Tab na tastaturi i napisati tekst. Enter. Želim prijeći u stavku treće razine. Ponovno ću pritisnuti tipku Tab i pridružiti tekst. Enter. Ostajem u stavci treće razine. Pritiskom na tipku Enter, još uvijek sam u trećoj razini, međutim moj zahtjev je vratiti se u stavku druge razine. To ću napraviti pomoću tipaka Shift i Tab. Istovremenim pritiskom Word je se automatski postavio u stavku druge razine, a ja ću napisati tekst. Prigodne komunikacije. Enter. Tipkom Tab odlazim u stavku treće razine. Enter. Enter. Zahvale. Enter. Tipkom Tab otići ću u stavku četvrte razine i pridružiti tekst. Pomoću računala. Enter. Vraćam se u stavku druge razine sa Shift Tab. Sad sam u trećoj razini. Još jedan puta ću pritisnuti Shift Tab. Vraćam se u stavku druge razine i napisat ću tekst o kupcu. Enter. Vraćam se u stavku prve razine. Shift Tab. Dodatak. Enter. Pridružujem tekst stavci prve razine i zadnja stavka je literatura. Pritisnut ću Enter. Želim izaći iz hijerarhijskog numeriranja. Još ću jedan puta stisnuti Enter i hijerarhijski ili višerazinski popis je gotov. Međutim, vidljiva je razlika u organizaciji višerazinskog popisa s lijeve strane i ovo koji sam izradila i valjalo bi ga urediti. Stavke prve razine su dobro složene, iza brojke i točke je primjereni razmak. Međutim, kod stavaka druge razine nema razmaka iza točke. Kliknut ću na prvu stavku druge razine, na brojke 1 i 1 i urediti. Mogla bih to napraviti ručno, pomicanjem svake stavke. Međutim, ako je tih stavaka u dokumentu puno, onda je daleko elegantniji način kliknuti na ikonu višerazinski popis i dolje pri dnu birati naredbu definiraj novi višerazinski popis. Otvara se dijaloški okvir u kojemu ću provjeriti da radim na stavci druge razine, a ono što me zanima želim promijeniti, to je položaj. Položaj broja je u redu, ali nije u redu uvlaka teksta. Pomaknut ću uvlaku teksta, dakle slovo P na 1,5 za 1 mm na 1,5 cm. Potvrditi su u redu i Word je automatski sve stavke druge razine lijepo posložio. Sad mi valja urediti stavku treće razine. Kliknut ću na stavke treće razine i pomaknuti broj 1 da on bude potpisan ispod slova P. Dakle, to je negdje 1,5 cm, a tekst ću shodno tome pomaknuti u desno.
Ponovno ću kliknuti na višerazinski popis, birati naredbu definiraj novi višerazinski popis i u izborniku rješavam stavku treće razine. Međutim, položaj poravnanje broja stavit ću na 1,5 cm, a tek ću pomaknuti na 2,8, dakle tu negdje, na 2,8 cm i potvrditi su u redu. I Word je automatski posložio stavku treće razine. Još mi predstoji složiti stavku četvrte razine, gdje bi ova prva brojka 1 trebala biti ispod slova Z, dakle na 2,8 cm i shodno tome ću tekst pomaknuti u desno. Kliknut ću na višerazinski popis, biram definiraj novi višerazinski popis, poravnanje broja postavljam na 2,8 cm, a tek ću postaviti na 4,5, 4,4, 4,5 prilike i potvrditi su u redu. Dobro, u redu je i Word je posložio i stavku četvrte razine. Ono što mi predstoji, to je još urediti dodatno stavke prve razine, postaviti crvenu boju, kliknut ću na boja, crvena, i boldati. Stavke druge razine treba biti plave boje, kliknut ću na plavu, boldati, boldano. Stavke treće razine su zelene boje i italik, naređujem boju, zelena, a stavka četvrte razine je italik i smeđa. Italik i smeđe boje. I višerazinski popis je gotov. Dogodi li se tijekom izrade popisa da ne možete automatski prelaziti tipkom Tab u stavke niže razine, u tom slučaju valja provjeriti u izborniku datoteka mogućnosti, jezična provjera, mogućnosti samoispravka, samooblikovanje u kartici, samooblikovanje pri upisivanju, je li uključena naredba postavi lijeve i prve uvlake s tabulatorima tipkom backspace i oblikuj početak stavke popisa kao one ispred. Potvrdite su u redu i višerazinski popis je napravljen.